Hej ljudi, pozdrav svima i dobrodošli u naš novi vlog. Ja sam Ayrin. Ja sam Ahmed, hello. I u današnjem vlogu konačno putujemo negdje. Idemo u Sarajevo na Neželin rođendan. Kao što znate, od prošle godine snimali smo video za Neželin Farsov rođendan. Možete ga pogledati klikom gore desno gdje god da je desno. I kao što znate, prošle godine danas, što znači da je opet rođendan. Jeeeej! Trenutno putujemo, nismo snimali ništa ranije. Vidimo se u Sarajevu. Ljudi, stigli smo, znači mjesto je prelijepo, ali smo se ovdje vozili na 15 minuta i nismo imali pojma gdje se nalazimo, sve dok nismo skontali da smo došli ovdje. Također fun fact, kao i prošle godine došli smo prije bilo koga, prije Nežele, prije gostiju, prije ikoga, tako da sad smo ovdje sami i malo ću vam iskoristiti priliku pa snimiti kako je, jer je po meni prelijepo mjesto. Moj odbor, ovo mi je prvi put da sam nikad pokušao, tako da nis fair. Ok ljudi, pošto sam došao da se zabavim, a ne nešto posebno da snimam, sad ću vam snimiti neki samo kadre koji ću spojiti neku malu montažu i to je to. Ljudi, upravo smo puhali svješće i jeli tortu i to ću vam sad ubaciti nekoliko snimaka i slika. Ja nažalost ništa nisam snimao, hvala Bogu pa drugi jesu. To ćete gledati sad, a mi ćemo sad da idemo u McDonald's. Zato što McDonald's uvijek može da se jede. Ok ljudi, kao što ste vidjeli, bili smo u redu za McFlurry. Ahmed je rekao, pošto on uzeo ovaj McFlurry KitKat i meni karamelu, i on je rekao McFlurry KitKat i McFlurry Karamera. U svakom slučaju javimo mi se kasnije, možda u Zenici, ne znam, na polju kiši by the way. Bye! Bye! Zaboravili smo snimiti outro, tako da, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Nadamo se da ste uživali. Ne zaboravite kliknuti like i subscribe. Vidimo se u drugom videu. Ćao! Oh my god, I'm a such a crackhead.